gospodine Milanović, pretpostavljam da ste čuli jučerašnji iskaz bivšeg premijera, za početak vašeg komentara. Mislim da su to najbolje prokomentirali članovi povjerenstva. Dakle, povjerenstvo je organizirano na temu privatizacije INE i o tome se, što se nas tiče, najviše razgovaralo. Nemam nikakvih dodatnih komentara na tu temu, zaista. Dakle, sve što je jučer rečeno, dovoljen je komentar sam po sebi. Mislim da su članovi povjerenstva iz SDP-a odradili dobar posao kao političari, dobar posao prema građanima, da su postavili cijeli niz pitanja vezanih uz privatizaciju INE i da su u tom smislu odradili svoj posao. Sve drugo nije stvar SDP-a. Novinski komentari danas govore drukčije, kako je Sanader ispao s terena, kako od članovi povjerenstva na njegove razine. Gledajte, svaka stranka može imati... Dobro, nije to stranka. Svaka stranka, dakle, može imati svoje interne probleme. I u Hrvatskoj i bilo kojoj drugoj državi. Ali kada cijela zemlja i njezino funkcioniranje postane talac sukoba u jednoj stranci, u ovom slučaju u HDZ-u, onda to nije dobro i onda to mora prestati. To je moj komentar. Premijerka Kosor kaže da nije sudjelovala na dva sporna sastanka vezano uz privatizaciju INA. Bivši premijer jučer izjavio da je Tu netko ne govori istinu. Zašto ne govori? O tome bi možda trebalo ispitati premijerku. I nije dobra izjava koju smo čuli jučer da premijerka ima važnijeg posla. Ja se slažem da ona ima važnog posla i da vlada u ovom trenutku ima jako važnog posla i nisam siguran da ga radi dobro i da ga uopće radi. Ali svatko bi u ovom slučaju trebao doći pred to povjerenstvo i odazvati se i odagnati te sumnje koje postoje. Netko očito ne govori istinu. Ako istinu ne govori predsjednica Vlade Republike Hrvatske, onda to nije dobro. A u zadnjih mjesec dana vidjeli smo barem dva navrata da je veliko pitanje je li govorila istinu. Ali ponavljam, svaka stranka se može naći u teškoćama. U krizi međuljudskih odnosa. Ali država ne može biti talac tih odnosa. To nije ispravno, to je štetno za Hrvatsku. Jeste li čuli jutrošnju izjavu na Hrvatskom radiju koje je dao Ivan Rimac, koji je rekao da vlada bi morala, odnosno premijerka, sada dati ostavku? Nisam čuo tu izjavu. I čudi me, zašto se toliko uporno odbija bilo kakva veza, zašto aktualna vlada toliko uporno odbija bilo kakvu vezu i bilo kakvu odgovornost za ono što se događalo u drugoj fazi privatizacije INE, ako istovremeno tvrde da je taj ugovor o privatizaciji INE u drugoj fazi bio dobar, da je bio koristan za Hrvatsku i da je sve odrađeno po zakonu i po propisima. I u najboljem interesu Republike Hrvatske. To tvrde. Istovremeno svim silama nastoje dokazati da sa tim nemaju nikakve veze, mada znamo da svaka vlada funkcionira kao kolektivno tijelo i da u svakoj vladi kada se odluke donesu, iza njih stoje svi oni koji su glasali. To se naprosto pretpostavlja. To je jedna činjenica koju tek kasnije možete pokušati obarati. Dakle, cijeli niz je tu dilema. Netko očito ne govori istinu. To samo po sebi nije nevažno, naročito ako je taj netko predsjednica vlade. Predsjednica vlade ima priliku doći pred povjerenstvo i otkloniti sumnje, ali ključni problem u ovom trenutku je što se država bavi i živi u ozračju unutarnjih sukoba u HDZ-u, a na to nemamo ni pravo kao političari, za to Hrvatska nema vremena i to konačno treba prestati. Jesu li prije vremena izbori rješenja u ovom trenutku? U ovom trenutku rješenje je da svatko od nas u najboljoj vjeri i sa najviše energije radi svoj posao. Mi u SDP-u ga radimo tako da nudimo konkretna rješenja, da izlazimo pred javnost sa gospodarskim programom, odnosno sa smjernicama tog gospodarskog programa, da smo u tome vrlo otvoreni i da ćemo to nastaviti raditi, da ćemo se boriti za dobrobit Hrvatske iz opozicije dok smo u opoziciji u Hrvatskom saboru, u javnosti i pozvati sve one koji smatraju da mogu tome doprinijeti, da nam se priključe i da budu zajedno sa nama. To je jedini način na koji u ovom trenutku možemo djelovati, a da on bude aktivan, konstruktivan, da ne bude destruktivan, da ne doprinosi daljnjem neredu koji vlada u Hrvatskoj. I to će SDP nastaviti raditi. A onima
koji ovoj vladi u Saboru daju formalnu podršku i osiguravaju joj većinu, ja poručujem da time preuzimaju odgovornost i za nastavak ovog nereda i za sve ono loše što se u Hrvatskoj događa i da su u stvari asistenti unutarnjim obračunima u jednoj političkoj stranci. Ponovit ću po treći puta. Dakle, stranke su jedna od temelja ustavnog poretka. Stranke spominje i Ustav. Način na koji se radi u strankama, način na koji se u strankama bira, način na koji se u strankama dolazi na određene pozicije, jako puno govori o strankama i govori puno o tome kako će se stranke ponašati ako dođu i kada dođu na vlast. U ovom slučaju vidimo da jedna autoritarna stranka prolazi kroz krizu nasljeđa i da ta kriza traje već više od godinu dana i da je to već izašlo izvan okvira onoga što se može tolerirati. I Hrvatska plaća cijenu za to. Dobro, kako niste izrijekom odgovorili, možda ova sad rečenica bio odgovor na koleginu pitanje, ja ću samo on svojim pitanjem koje sam... Dakle, to pitanje... S profesorom Rimcem da bi vlada u ovom trenutku bio zapravo najbolje da dalje ostane. Mislim da to pitanje treba postaviti onima koji svojim glasovima i rukama formalno održavaju ovu vladu na životu. Ova vlada ne radi svoj posao. Da, imate još pitanje. Da, sa što je zanimljiva koja se uče dogodila uz iskaz gospodina Sanadera. Objavljen je napokon ugovor o političkom nezavisnosti. Kako to tumačite? Uvjeravamo se da spor ne može, jer čitava sva penale pozivio bi se toga. Mađarska iz druge strane strana govorila da ne nam išla protiv objave i sad odjednom nakon iskaza Sanadera mi sinoć dobijemo informaciju na stranicama ministarstva gospodarstva nalazi se ugovor. To znači da je mogao biti objavljen i ranije. To je moj odgovor. Dakle, ako je mogao biti jučer, mogao je biti objavljen i prije tjedan dana i prije dva tjedna. Mogao je biti objavljen i nakon što je potpisan. Inače, o pitanju plinskog biznisa i preuzimanju skladišta plina od strane Hrvatske države, jučer je također bilo govora u radu povjerenstva na inicijativu zastupnika SDP-a. Mislim da je postavljeno nekoliko vrlo relevantnih pitanja. Mislim da odgovori koje smo dobili, barem za mene, nisu zadovoljavajući. Mislim da treba odgovoriti na to zašto uz plinski biznis Hrvatska nije, dakle zašto uz skladište Hrvatska nije preuzela i nalazišta plina, jer to je, na to je odgovor bio. To slijedi u drugom koraku. Dakle, prvi korak je bio preuzimanje skladišta i preuzimanje pasive i dugova s obrazloženjem da je to Hrvatskoj potrebno ukoliko dođe ponovno do krize u odnosima Rusije i Ukrajine. To je argument koji bih mogao prihvatiti, ali samo djelomično, jer slijedom iste logike onda možemo možemo ponovno vratiti u vlasništvo države i sve druge biznise i sve druge opskrbe koje sutra mogu biti izložene riziku globalnih odnosa. Dakle, i naftu, dakle i pšenicu, dakle i kruh. Međutim, trebalo istovremeno, i na to bivši predsjednik vlade nije dao nikakav odgovor, trebalo istovremeno tražiti da se Hrvatskoj ponovno prepusta nalazišta plina. To je, da se izrazim koliko je gotovo moguće slikovitije, kao da kupujete naoružanje, tenkove, puške i drugu vojnu opremu, a ne kupite streljivo. Jedno bez drugog nema smisla. To su prazne puške. U tom smislu je pitanje plinskog biznisa jučer bilo problematizirano na povjerenstvu i bilo je problematizirano zahvaljujući zastupnicima SDP-a. Naravno, uvijek još ima pitanja koje se mogu postaviti.